Želim vam dobar dan. Drago mi je što ste došli na ovo predizborno sučeljavanje političara u Tvornici koje organizira Savez samostalnih sindikata Hrvatske i Friedrich Ebert Stiftung. Ja bih molio prije svega na početku predsjednika SSSH da se kratko obrati. Evo, poštovane kolegice i kolege, poštovani naši gosti, dakle učesnici današnje našeg predizbornog sučeljavanja pod nazivom Političari u Tvornicu. Poseban pozdrav kolegi Bagi koji će biti moderator današnjeg sučeljavanja. Posebna zahvala zakladi Friedrich Ebert koja je suorganizator dakle ovog našeg sučeljavanja i bez čije financijske pomoći sigurno danas ovo ne bi bilo moguće. Zašto je Savez samostalnih sindikata Hrvatske ušao u ovo predizborno vrijeme na način da je prije svega na svom predsjedništvu izradio predizbornu platformu, dakle jedno 16 tematskih područja od interesa za članove udruženih sindikata Saveza samostalnih sindikata Hrvatske, odnosno za zaposlene radnike, dakle od kojih 16 tematskih područja smo istaknuli ključna, od prije svega dakle kojim smjerom ide gospodarska socijalna politika ove države, kako ćemo riješiti problem radnika koji primaju minimalnu plaću, prenisku minimalnu plaću, kako će se riješiti preveliki broj nezaposlenih, kako će se riješiti problem radnika koji dalje rade, ne primaju plaću, kako ćemo imati mogućnost besplatnog školovanja, besplatnog zdravstva i veće mirovine. Dakle, to su ključni zahtjevi sa kojima je Savez samostalnih sindikata Hrvatske krenuo u razgovore sa političkim strankama koje danas ovdje su na sučeljavanju. Dakle, uzeli smo ankete, predizborne ankete, dakle stranaka, njihov rejting i obratili smo se dakle sa našom platformom, sa našim zahtjevima, strankama Kukuriku koalicije, HDZ-u, HSLS-u, HSS-u, Hrvatskim laburistima i ekonomskoj inicijativi gospodina Ljube Jurčića. Predložili smo im razgovor oko zahtjeva naših, oko njihovih programa. Na razgovore su nam se odazvali neki, ali neki nisu. Danas su ovdje svi, danas su ovdje da odgovore na pitanja, da odgovore na teme o kojima su od uskog interesa, dakle za radnike u Hrvatskoj, i ja očekujem da sve ono što političari, što predstavnici stranaka zagovaraju svojim programima, zagovaraju u predizbornoj kampanji, da kada dobiju povjerenje birača da će se toga i držati i nakon izbora. Definitivno želimo promijeniti jednu dugogodišnju praksu koja je u Hrvatskoj postojala. Da svaka stranka, svaka vladajuća opcija koja dobije izbore, koja oformi novu vladu, gotovo 3 godine svog mandata u pravilu ima alibi da ne može određena obećanja, određene smjernice svog programa ostvariti, jer da je bivša vlada toliko stvorila negativnih pretpostavki da to nije moguće. Mi smo sigurni da svi koji sada su postavili svoje programe da su svjesni pozicije u kojoj je Hrvatska i da su svjesni na koji način će moći svoje programe ostvariti. Sindikati, Savez samostalnih sindikata Hrvatske prije svega, budite sigurni, biti će taj korektivni faktor koji će nastojati od prvog dana, ne od prvih 100 dana, nego od prvog dana jasno upozoravati vladajuću opciju, onu opciju koja će dobiti povjerenje građana, da se građane Republike Hrvatske, radnike Republike Hrvatske ne smije i ne može više varati. To je između ostalog glavni i osnovni cilj. Govori se u medijima, neki političari govore kako su sindikati slabi. Mi ćemo svoju snagu pokazati. Mi smo je pokazivali do sada, mogli smo sigurno i više, mogli smo sigurno i bolje, ali budite sigurni da ćemo snagu pokazati u buduće. Želim vam svima da danas dobijemo odgovore na ona pitanja koja se najviše zanimaju i da današnja konferencija, a koja će biti, ajmo tako reći, zadnji onaj korak u ovoj našoj priči, nakon što će predsjedništvo u četvrtak napraviti analizu, predsjedništvo Saveza, i našim članovima se obratiti sa jednim pismom u kojem ćemo jasno naglasiti koji programi stranaka, koji odgovori stranaka su najbliži zahtjevima koji muče hrvatske radnike. Mi smo sigurni da ove izbore neće odlučivati oni birači koji prema simpatijama u pravilu glasaju za pojedine stranke. Da će ovim izborima odlučivati upravo oni birači, a među njima su i naši članovi
koji će prepoznavati programe pojedinih stranaka. Želim vam svima ugodan današnji rad. Hvala puno. Nije predviđeno da postavljate pitanje našim gostima. Oni znaju više manje pravila, pa ćemo, većina vas ste i bili sindikalni aktivisti, ako se ne varam. 1, 2, 3 sindikalna lidera. Dobro, neki znanstvenici, ali uglavnom znate pravila, dugo ste u politici, probat ćemo to kratko i brzinski da ljudi čuju odgovore na neka pitanja koja se tiču radničkih prava i trenutnih problema. Počnemo, gospodin Kunst, s vama, stranka ste na vlasti. Da li mislite u ovom trenutku da su hrvatski radnici temeljem naših zakona prezaštićeni ili podzaštićeni? U svakom slučaju, hrvatski radnici se uopće. Palite se. Čuje sad. Čujete? Što se tiče prezaštićenosti hrvatskih radnika, oni sigurno nisu prezaštićeni. Ja moram reći da i podsjetiti upravo na vrijeme 2004. godine kada je poslije tadašnje koalicijske vlasti došao HDZ, tada je vraćao neka prava radnicima koja su im oduzete u te 4 godine. Tako da u svakom slučaju i koliko još prostora ima da radnike treba štititi, logično da tu treba prvenstveno raditi i na kolektivnim ugovorima, a i na normalno, na zakonima, na propisima koji će i dalje štititi prava radnika. Gospodin Srića, vaše mišljenje, da li su naši radnici prezaštićeni ili podzaštićeni temeljem Zakona o radu? Pa u nekim aspektima su podzaštićeni, drugim riječima često su objekt samovolje poslodavaca, pa čak i privatnih poduzetnika. Često je to autocenzura i neka vrsta političkog okruženja u kojem podobni diktiraju, a sposobnost nije u prvom planu. Moj stav je da treba štititi dobre radnike, a oni koji su manje dobri, sustav treba ostvariti takav da on nagrađuje kvalitetno i da štiti one koji žele dobro i kvalitetno raditi. Hrvatska treba kult rada i kult znanja, a ne kult zaštićenosti bez obzira na rezultate. Hvala, gospodine Bajs, vaše mišljenje. Dakle, radnici imaju, ja bih rekao, zaštitu u radnom zakonodavstvu sukladno onome što zapravo i očekujemo. Međutim, što se tiče Hrvatske seljačke stranke i našeg razmišljanja, nas brine zapravo da postoje 2 kategorije radnika. To je jedna kategorija koja ima stalni radni odnos i druga koja ima privremeni radni odnos. Dakle, radi se o tome da 70% naših djelatnika su u tom fazi. I onda imate situaciju da ako ste vi mladi pa i stari čovjek, ako imate ugovor o radu na određeno vrijeme koji prestaje sa upravo protekom vremena, gdje vam poslodavac produžuje 6 po 6 mjeseci ili godinu po godinu, da u tom trenutku zapravo ne možete riješiti neke egzistencijalne probleme, a to je uzeti kredit za stan, zasnovati može čak i obitelj i to postaje zapravo najveći problem hrvatskog društva kad govorimo o radništvu. Hvala, gospodin Hrelja. Formalno pravno hrvatski radnici su solidno zaštićeni gledajući radnike u susjedstvu u europskom okruženju. Stvarno su vrlo loše zaštićeni zbog toga što sustavi ne funkcioniraju, a za to je odgovorna vlada, ali i svi subjekti koji djeluju na tržištu rada. Gospodin Lesar. Ako bi ucjenjivali samo po zakonodavnoj normi, onda bi mogli reći da su prava radnika dobro regulirana, ali s obzirom da nadzorni sustav inspekcija nije osposobljen za blagovremenu kontrolu, a nemamo ni radne sudove kao najefikasnije sredstvo za povrat propisanih prava, onda moramo reći da instrumentalno nisu zaštićeni, posebice zbog toga što je sve veći broj ili daleko veći broj pravilnika o radu, a sve manje kolektivnih ugovora. Gospodin Jurčić. Pa radnici apsolutno nisu zaštićeni u hrvatskom društvu. Ako gledamo njihove partnere kapital, kapital je nekoliko puta više zaštićen i on je zapravo zaštićen kao po Svetom pismu, a radnicima se bacaju mrvice, pravilnici na kojima se dogovaraju i pregovaraju, a uvijek lošije prođu. Tako da čitavi sustav treba mijenjati, a ne samo radno zakonodavstvo. Kolektivni ugovori su mamac koji je bačen hrvatskim radnicama kao da pregovaraju, a zakonski uopće nisu zaštićeni. Zakonski je zaštićen kapital, politički je zaštićen kapital, tako da sve terete, sve dubioze, sve greške ovog sustava snose hrvatski radnici kao građani hrvatskog društva.
Hvala puno. Ima li potrebe nekom replicirati ili sve jasno? Ako mogu reći, kada govorimo o hrvatskim radnicima, onda moramo naglasiti da je veća zaštita hrvatskih radnika, onih koji danas rade u javnoj upravi, koji danas rade u državnim službama, od onih koji rade kod poduzetnika, koji rade kod privatnika. I to je samo pokazatelj da ipak je ova Vlada učinila dosta što se tiče toga da zaštiti upravo te radnike koji su znači u državnom ili društvenom sektoru. Kom ste to htjeli replicirati, samo da to pojasnimo? Jurčiću, dobro. Vi ste htjeli replicirati kome? Pa ja bi svom dragom kolegi i profesoru malo replicirao. Reći ću nešto nepopularno. Kod nas je koji puta lakše se razvesti nego nekoga maknuti sa radnog mjesta kad čini probleme i kad ne zadovoljava onome što radi. Tako da škare su uvijek pogrešne s oba kraja. S jedne strane prava radnika su često u pitanju i treba se za to boriti, a s druge strane ne treba davati ona prava koja neki ljudi, pojedinci, ne zaslužuju. I gospodin Jurčić. Temeljni problem u Hrvatskoj je nedostatak radnih mjesta i kad je čovjek prisiljen prihvatiti bilo kakav posao, onda ga zapravo nikakav zakon i ugovor ne može zaštititi. Odgovornost države je ta što ne stvara uvjete za kreiranje radnih mjesta da ljudi mogu birati posao. Kad ljudi mogu birati posao, onda je puno lakša zaštita. Tako je govorimo o problemima u temelju sustava, ali kad se nešto događa i u svijetu i kod nas na financijskom sustavu, onda je ta su pitanja nedodirljiva. Mislite da je zbilja lakše se razvesti nego radnika otpustiti? Pa, imate drugu situaciju. Mislim, ne morate znanstveno ovako, samo vaš ću dojam. reći sad jedno kako se država ponaša. Dođe elementarna nepogoda i na procjene se vrše elementarne nepogode, isplaćuju se 100 milijuna. Radnici krivnjom države i nedjelovanjem države ostanu bez posla, ostanu bez plaća. Imate sad situaciju po Hrvatskoj gdje je tu država. Da se nešto drugo dogodi, novci bi se našli isti čas, a sad je problem da se daje političkom odlukom autonomno nekog predsjednika ili potpredsjednika i tako da. To znači sustav ne funkcionira u zaštiti radnika. A krivnjom nefunkcioniranja države oni su došli u tu situaciju. Niste mi odgovorili. Da li se lakše u ovoj zemlji razvesti nego otpustiti radnika? Pa nisam ja radio ni jedno, niti sam se rastavljao, nisam otpuštao radnika. Moji su radnici svi radili do kraja, imali su velike plaće i bili su sretni. Gospodin Lesar, vaš dojam recimo na ovome, je li lakše se razvesti ili otpustiti radnika? Pa ta teza i takve tvrdnje samo pokazuju koliko malo ljudi koji ih izjavljuju poznaju zaista svijet rada i sudbinu onih koji svakodnevno dobivaju otkaze. Gospodin Kunst je spomenuo jednu priču, sada kad je govorio o radnicima dviju vrsta, ajmo da tako kažemo, zadnje 2 godine od kada se raspravlja u ovoj krizi o kolektivnim ugovorima, ostaje dojam 80.000 radnih mjesta izgubljeno, od toga najveći dio u privatnom sektoru. U isto to vrijeme svi koji rade za državu praktički, ako ćemo gledati statistički, 1500 novih radnih mjesta je otvoreno. Da li u Hrvatskoj postoje onda radnici prve i druge kategorije, radnici koji rade za državu i radnici koji rade kod privatnika koji su praktički najvećim teretom najviše podnijeli ovu krizu, gospodine Kunst? Ovako, na brzinu gledajući moglo bi se reći, ali sigurno da ima i poduzetnika i onih ljudi koji su obrtnici koji drže do svojih radnika i koji u svakom slučaju plaćaju i cijene dobrog radnika i njega plaćaju. I sigurno da takvi poduzetnici, takvi obrtnici ne spadaju u onu kategoriju obrtnika i poduzetnika koji iskorištavaju radnika i faktički na njegovim leđima oni zarađuju i stvaraju neku dobit poduzeću. Gospodin Srića. Pa Hrvatska se nažalost dijeli na proračunsku i tržišnu Hrvatsku. Tržišna Hrvatska koja živi od svog rada u najvećoj mjeri je ovdje zastupljena, ja mislim i u vašim predstavnicima, ona je izgubila 100-150 tisuća radnih mjesta, a proračunska Hrvatska je živjela i dalje relativno mirno jer se budžeti punili, zaduživanja su rasla, a rezultati se nisu stvarali. Tako da imamo de facto 2 kategorije radnika u Hrvatskoj, oni koji rade za državu, oni su puno manje osjetili rezultate krize, a to nije bilo pravedno. Gospodin Bajs. Pa kada govorimo naravno o Hrvatskoj i o kategorijama, ja sam rekao jednu kategoriju, a to su oni koji rade na neodređeno radno vrijeme i oni koji rade na određeno, to je jedna stvar. I druga je naravno javni i privatni sektor. Javni sektor ima u principu bolje rješeno ne zakonska rješenja koja su za sve jednaka, nego imaju bolje kolektivne ugovore. Privatni poslodavci, a to znaju kolege iz sindikata, zapravo imaju naravno puno teži posao sa privatnim poslodavcima kada treba riješiti prava koja su dopunska na zakonska rješenja.
A s druge strane, ipak, nadam se da se neke stvari mijenjaju. Naime, mi moramo dati i poslodavcima mogućnost da budu konkurentni i naravno onda dobar poslodavac želi i dobre djelatnike i to je ono što je najbitnije. Ja ću reći iz turizma, dakle primjer, dakle ima ipak niz velikih sistema u turizmu koji štite radnika, koji ga žele zadržati i koji smatraju da kvaliteta nije zasnovana na betonu, na hotelima, na građevinama, nego na ljudima i to je onaj proces koji moramo krenuti. Gospodin Kralja. Da, odgovor je potvrdan. U Hrvatskoj postoje radnici prve i druge vrste, dakle što se tiče sigurnosti posla prvenstveno, radnici u javnom sektoru imaju sigurnije zaposlenje, bolje uvjete rada, većinom je to ugovor o radu na neodređeno vrijeme u odnosu na radnike zaposlene u realnom, odnosno u privatnom sektoru. Greške su napravljene još tamo negdje 1995. godine kad se odstupilo od općeg kolektivnog ugovora, kad se mijenjala koncepcija, kada je svako počeo sklapati kolektivne ugovore granske i naravno da poslodavac koji daje novce svih građana, dakle svih poreznih obveznika, to lakše daje nego onaj koji zarađuje novac proizvodima koje plasira na tržište. Gospodin Lesar. Po prirodi stvari javni sektor uvijek je u povoljnijem poziciji u svakom društvu, tako će biti i nadalje. Smanjivanjem prava zaposlenih u javnom sektoru, zaposleni u privatnom sektoru neće profitirati niti za jednu lipu. Čak što više, svaka smanjivanja prava, raskidi kolektivnih ugovora, smanjivanja plaća po inerciji se prilijeva i u privatni sektor kao izgovor. Zbog toga je pitanje i sindikalne solidarnosti. Gubitak kolektivnih ugovora u javnom sektoru znači gubitak kolektivnih ugovora u privatnom sektoru. A pitanje nivoa svijesti i društvene pravednosti je koliko ćemo i privatni sektor natjerati, pod navodnike, da prati trendove koje su u javnom sektoru. Sa istim pravima, da bude isti nivo prava, vjerovatno se nikad neće dostići. To je objektivnost u svakom tržišnom gospodarstvu i kada politika kroz upravljanje javnim sektorom odlučuje i o zaposlenima kao biračima. Samo sekundu, mogu bi se složiti s vama, ali postoji li neka radnička solidarnost? U krizi 80.000 ljudi kod privatnika dobiva otkaz, radnici koji rade za državu ne dobiva otkaz, 1.500, rekao sam 1.000 nešto ljudi je više zaposleno. Mislim da svi trebamo dijeliti neku odgovornost i po krajnju ruku i u krizi. Naravno, ali onda moramo razdvojiti državnu upravu od javnog sektora. Dakle, pod javnim sektorom je i zdravstvo, carina, policija. A složit ćete se sa mnom da bi onda kao sve normalne iz evropske zemlje trebali reći da su to sve državna administracija koji su plaćeni iz države. To je 250.000 ljudi. Da. A ne da radimo ovakve... Pitanje solidarnosti u kriznim trenucima teško je postići jer tada postoji opći strah za gubitak svega što čovjek ima i to je jedan od razloga, ne samo u Hrvatskoj, što i u drugim zemljama ta solidarnost nije pokazana. Ja želim vjerovati da ovaj pokret protivljenja financijskoj vlasti i financijašima koji je krenuo s Wall Streeta i proširio se u Europu će graditi drugačiji pristup i svijest o tome. Mi smo na tribini sindikata koji ima uglavnom radnike koji rade kod privatnika, ali su užasno glasni bili sindikalisti koji imaju svoje zaposlenike kod države u zadnje 2-3 godine. Pa to je prirodna njihova pozicija, ja to ne zamjeram za Boga miloga, pa zato su tamo, ne? Vama je to normalno. Druga stvar, da li je to korisno za sve, ali oni su se prirodno postavili kao zaštitnici svojih članova. Dobro, ja se ispričavam što smo malo ovako čete. Gospodine Ljurčić. Pa tu ima dva problema, ali temeljni je problem zato što naša politika je neefikasna i zapravo nema ideju kako voditi državu, kako organizirati državu. S jedne strane, s druge strane ona osjećaj je taj da politički pobjednici uhljebe nekoliko stotina ili tisuća ljudi u državnu upravu nepotrebno. A treća stvar je taj što mi uvijek gledamo državnu upravu u odnosu na ukupan broj zaposlenih. Tako da vi možete, izgleda jednostavnije rješenje smanjivati plaće ili smanjivati broj zaposlenih u državnoj upravi, što je potpuno krivo rješenje, nego je zapravo rješenje povećavati broj zaposlenih u privatnom sektoru. Mi imamo sad negdje oko 1.500.000 zaposlenih ukupno zaposlenih u Hrvatskoj, oko 300.000 u javnim službama i administraciji. Da mi povećamo zaposlenost sa 1.500.000 na 2 milijuna ili 1.700.000, ne bi trebalo u državnoj upravi zaposliti ni jednog čovjeka. On bi mogao služiti to jedno.
Drugo, državna uprava ili javni sektor ne opslužuje samo zaposlenike, on opslužuje sve građane Republike Hrvatske, tako da nije ovo pravilna usporedba u odnosu na ukupan broj zaposlenih, pogotovo kad se gleda, sad idem šire na javni sektor, školstvo i zdravstvo. Oni opslužuju 4 milijuna i 200 tisuća ljudi i tu u prosjeku smo manji od prosjeka Europe. Tako da u tim javnim uslugama, službama imamo manji broj zaposlenih, u javnim poduzećima imamo veći broj zaposlenih, a u administraciji, ja mislim, kogod kaže da bi mogao smanjiti, to se radi o vrlo malom broju ljudi, tamo je više treba raditi na organizaciji i efikasnosti. Tako da bez obzira kako radi privatni sektor, što je krivnja opet državne politike, javni sektor mora postojati jer jednostavno država ima svoje fiksne troškove, ima službe koje mora koliko toliko osigurati građanima svake države. Gospodin Určić, ostat ćemo kod vas. Da li su javna poduzeća u ovom trenutku najveći kočničar ili problem razvoja ove zemlje? Pa nisu kočničar najjači, ali zapravo ne iskoriste mogućnosti, mogu kočiti razvoj, oni daju javne usluge to što daju, ali zapravo mogu puno više povući. Oni ne mogu kočiti, ali mogu povući. I što se tiče javnih poduzeća, u javnim poduzećima po mojoj procjeni sve skupa na lokalnom nivou, na državnom nivou, prema usporedbi sa sličnim zemljama i sličnim veličinama država i sličnim strukturama, ima negdje oko 30.000 ljudi bez kojih bi se mogla ta javna poduzeća isto efikasno raditi. Znači otpustiti ih? Pa ja ne bih otpuštao, ja bih prije stvarao, jer zapravo otpuštanje kad se gleda makroekonomski, jedan otpušten u javnom sektoru znači jedan zaposlen u privatnom sektoru, dobro, ali ima proces koji se zna voditi, da se otvaraju radna mjesta u privatnom sektoru i onda se radi restrukturiranje u javnom sektoru, da makroekonomska nezaposlenost ne raste, što je radila susjedna Slovenija, ona nikad nije dopustila da pređe nezaposlenost 6-7%. Kad se povećalo 100 radnih mjesta u privatnom sektoru, onda su išli restrukturirati državna poduzeća. Okay. Gospodine Lesar, javno poduzeće, jesu li to kočničar, neki kažu karcinom razvoja ove zemlje? Jesu to, posebice bi izdvojili dvoje. To je Hrvatska elektroprivreda koja je svojim neinvestiranjem u proteklih 15 godina Hrvatsku učinila energetski ovisnom i propast svih investicijskih planova, njihova realizacija ne više od 5%. I drugo su Hrvatske šume koje naprosto već godinama nisu u funkciji razvoja jednog velikog dijela industrija, to je drvoprerađivačka, nek se pretvorila u lovačko društvo i izvoznika trupaca. Mislim da su to dva resursa koje Hrvatska do sad zbog loših uprava i menadžmenta nije dobro koristila. I da ste vi u mogućnosti, vi bi im dali otkaz, pretpostavljam. Niste razumio. Da ste vi u mogućnosti kojim slučajem da budete na vlasti, vi bi im dali otkaz tim ljudima. U HEP-u i u šumama. Da ste kojim slučajem na vlasti, vi bi tim ljudima dali otkaz. Ne, mislite upravi? Da. Da, naravno. Samo otkaz? Da. Dobro, ok, da to raščistimo. Gospodin Hrelja? Pa ovako kako sad izgleda, javna poduzeća jesu balast ovog društva, a s druge strane sutra mogu biti generator razvoja. Na ovaj način da je to mjesto u kojem se uhljebljuju politički podobni sigurno ne može imati razvojnu komponentu. Međutim, to su takve djelatnosti koje doista mogu razvijati ovu zemlju i mogu doprinijeti otvaranju novih radnih mjesta, ali u realnom sektoru sa projektima koje mogu pokrenuti. Gospodine Bajs. Pa kao prvo moram reći da mi razmišljamo da te javna poduzeća, radi se zapravo o onim tvrtkama koje raspoložu našim prirodnim dobrima, kao što su vode, šume i ostalo, ne mogu i ne trebaju ići u nikakvo privatno vlasništvo niti u koncesije. Vi znate da sada je popularan model koncesija, da je najavljena mogućnost da te tvrtke, dakle, a samim time i naše bogatstva krenu u koncesijski model, mi smo kratko protiv toga. To je jedna stvar. Druga stvar, tvrtke koje su to napravile i zemlje, kao što je recimo Češka, koje su privatizirale recimo HEP njihov, elektroprivredu njihovu, sada je ponovo podržavaju. Dakle, oni žele vratiti to u svoje vlasništvo jer su vidjeli da kako god se činilo da privatni sektor može preuzeti sve, da postoje neke stvari koje se ne mogu dozvoliti da idu iz državnog agende. I moram reći, dakle, da, naravno da javne tvrtke mogu uvijek biti učinkovitije i bolje, međutim, one su smanjile broj zaposlenih u velikom broju, dakle, niti Hrvatske šume, niti Hrvatske željeznice, niti bilo ko drugi više nije onim brojkama od prije 10 godina.
više nego upola manje ljudi tamo radi. I moram reći ovo što je rečeno, to nije baš tome tako. Hrvatske šume, ako ih već spominjemo ovdje, imaju dakle potvrdu od drvne industrije naše države, da upravo su Hrvatske šume pomogle im u najtežim trenucima kada govorimo o naravno svjetskoj krizi i sada je i drvna industrija temeljem pomoći Hrvatskih šuma jedna od najkonkurentnijih dijelova hrvatskog gospodarstva. Znači, po vama javne tvrtke nisu ružno pače ove zemlje? Ne, i potrebne su i države koje su ih privatizirale su ih ponovo vratili u državno vlasništvo. Ok. Gospodin Sriča. Javne tvrtke jesu ružno pače u tome što su leglo korupcije, gledajte ceste, vode, šume, elektroprivredu, skoro svaka afera od Fimi Medija nadalje dodiruje neku od tih tvrtki. Dobro, to ćemo staviti za sud, dajmo se mi sad Dobro, ali evo sad ćemo onda konceptualno govoriti o javnim tvrtkama. Uzmemo primjer šuma kad je već spomenut nekoliko puta, vidite raznim parafiskalnim nametima Hrvatske šume dobivaju godišnje 500 milijuna kuna iz de facto proračuna i dodatno troše. Naravno, one jesu imale neku ulogu u spašavanju drvne industrije, ali su istovremeno iscrpile sve ostale. Zamislite da mi koji imamo 47% pod najboljim šumama u Europi, imamo taj Quercus rubor hrast koji je svjetski vrhunski građevinski, ali i materijal za obradu, da mi svake godine stvorimo 500 milijuna nove vrijednosti u hrvatskim šumama i umjesto da praznimo proračun iz njih, da ga punimo. Ja tako vidim javna poduzeća u budućnosti, ali to traži drugačiju viziju, drugačiji menadžment. Ok, gospodin Kunst. Javna poduzeća su pretežno srebro ove države i njih treba sigurno čuvati. Nije stvar u javnim ili privatnim poduzećima, stvar je onima koji upravljaju tim poduzećima, znači o menadžmentu, o upravi, o ljudima koji vode ta poduzeća, bez obzira bile ona javna ili privatna. Ako ljudi rade pošteno svoj posao, rade posao u interesu države, onda ta poduzeća imaju svoj prosperitet i mogu dobro raditi. Ako, nažalost, ne rade, onda ih treba mijenjati. I mislim da je tu najveći problem što se nisu često mijenjale te uprave, ti pojedinci koji nažalost nisu dobro radili svoj posao u javnim poduzećima i onda ta javna poduzeća su došla u ovakvu situaciju da se ljudi izruguju iz njih i da kažu da je to leglo korupcije i tako dalje. Ali to imamo i na razini lokalnih jedinica. Nekoliko replika, gospodin Bajs, vjerojatno o šumama, valjda? Pa prvo da kažemo dakle jednu notornu stvar. Ovdje smo pričali o parafiskalnim prihodima, ali i o rasterećenju parafiskalnih prihoda. Ja ću reći da je u turizmu još 2009. samo za turizam došlo do smanjenja parafiskalnih nameta. Da je 2010. smanjeno niz parafiskalnih nameta, uključujući i Hrvatske šume, Hrvatske vode, pa i Hrvatsku radioteleviziju, da ne zaboravimo, i Gospodarsku komoru i još neke stvari, kako bi se zapravo pomoglo gospodarstvu. I nije sporno da je i šume i HEP i drugi mogu više zaraditi. Na jednostavan način da našoj industriji ispostavi veće račune. Koliko bi to opteretilo našu drvnu industriju i šta bi to značilo za radnike u tim tvrtkama, to je dobro pitanje. Nije problem zaraditi. Problem je da li možemo u temelju javnog dobra, gledajući interes 30 ili 40 tisuća djelatnika koji rade u tim tvrtkama, napraviti za njih povoljnu situaciju. Gospodin Hrelja. Gospodin Kunst je rekao da je problem upravljanja. Ja mislim da je temeljni problem javnih poduzeća odgovornost vlasnika prema funkcioniranju javnih poduzeća, jer vlasnik je država, dozvoljava da se stvaraju minusi, a pri tome menadžeri budu dobro nagrađeni, imaju daleko veću plaću od realnog doprinosa funkcioniranju tvrtke i njezinoj društvenoj ulozi, jer društvena uloga javnih poduzeća nije samo ono što mi vidimo da rade, odnosno što muljaju, nego ono što bi mogla raditi. Gospodine Ivčić, kome replicirate? Ja bih rekao svima. Aj, ne možete. Dajte se dogovorite, kome ćete? Evo, gospodinu Hrelju mi smo sada... Pa dakle, odgovornost je vlasnika, ali odgovornost vlasnika je u tome države što ona ne priprema kadrove za vođenje države. To mora biti sustav gdje izobrazbe, da tako kažem, nego kad politički pobjednik dođe na vlast, onda imenuje prvog do sebe da upravlja javnim poduzećima u kojima nema de facto ni pojma, ne zna ni kako se upravlja, ne zna kakva je tehnologija tog poslovanja. Dobro, ali mogu vas pitati nešto. Kad bi vi bili kojim slučajem predsjednik vlade, jel bi vi stavljali ljude koji mogu provoditi vaš program u javna poduzeća ili bi stavljali stručnjake?
Stavio stručnjake u moje programe i profesionalaca. Ali vi ja znamo da sad ne govorite istinu. Stavljali bi ljude koji će provoditi vaš program. Ne govorim da to moraju biti vaši poslušnici, ali to mora biti kombinacija. Budimo iskreni. Ako se radi o energetici, vodio bi energetičar. Političar određuje cilj i daje nadzor, a jednom profesionalac može to izvršavati. Sve to lijepo zvuči, ali malo... Ne, to je točno tako. Ne možete dati nekom... Ali praksa je vrlo druga. Ne možete nekome dati posao i cilj koji ne razumije. Kako vi možete dati posao nekom da vodi energetiku, poljoprivredu, turizam, ako o tom ne zna osnovne elemente? Bilo je to. Ne može ni razumjeti... Ali gospodine Jurčić, ja mislim da je uloga političara i svih nas i medija da ne širimo iluzije. Političar postavlja svoje suradnike koji provode njihov program. Da mijenja situaciju. Ne da širi iluzije, nego mijenja situaciju. U Japanu postoje ministarstvo, direktor ministarstva koji je profesionalac za taj posao. Iznad njega imaju 2-3 politička nivoa. Ministar, zamjenik ministra i tajnik. Oni se mogu mijenjati, mogu biti u ostavci, ne moraju se uopće pojaviti u ministarstvu 5 godina, to ministarstvo radi. Jer zna kakav je program rada i kakvi su ciljevi japanske države. Dobro, mi ćemo malo pričekati do Japana. Ja mislim da je samo uloga svih nas i medija i vas treba biti da ne širimo iluzije. Da politika... Mogu ja sad samo da vam kažem? Završim. Nije naše da otvaramo procese koji će dovesti Hrvatsku na pravo mjesto. Isto tako da ne širimo iluzije da profesionalci svugdje dolaze, ne dolaze ljudi koji će provoditi politički program pobjednika. Da to zaključimo. Ali mora biti kompetentan da ga može provesti. Naravno, nećete sobaricu staviti da vodi HEP, to mi je jasno, ali... Koga ste sad sadi? Ne vi. Gospodin Hrelja, vi ste htjeli replicirati, pa Lesar, pa Bajs. Htio sam reći, naravno da će politika tražiti da se ostvaruju programski ciljevi određena politika, ali nijedna politika nema pravo staviti osobu da vodi javno poduzeće koja će stvarati minus i koja će neodgovorno upravljati resursima. To je uvjet bez koga se ne može je pozitivno poslovanje firme u datim uvjetima. Uprave javnih poduzeća odgovaraju vladi. Sabor nikada do sad, koliko ja znam, nije raspravljao u izvješću ni za rad ni za jedno javno poduzeće. Vlada je ta koja svakoj upravi, svakog javnog poduzeća mora postaviti ciljeve, a onda na temelju toga menadžment, stručni ljudi moraju izvršavati te ciljeve. Da, to je suština. Htio bih samo potvrditi ovu priču. Dakle, gospodin Jurčić je naravno kao i ja bio ministar, je li tako? U jedno vrijeme i bili su neki direktori javnih poduzeća. I ti direktori javnih poduzeća su bili u jednoj političkoj stranci koja se tada zvala manje više SDP. I to je to. Dakle, ne trebamo sad pričati o nekoj teoriji, nego pričamo o praksi. Ja sam smijenio najviše direktora koji su bili članovi te stranke. Ali vi znate koga ste doveli, isto tako. Prema tome, budimo potpuno realni, bitno je zapravo da budu ljudi stručni, da vode svoj posao i naravno da provode ono što vlada je. Jer vlada u konačnici je dobila povjerenje građana da provodi svoju politiku i provodi je preko nekih poluga vlasti. To je tako. Gospodin Srić, odgovor na repliku, pa idemo na sljedeće pitanje. Ja mislim da smo dotakli jednu od ključnih tema, pa sam se zato odlučio uključiti. Naime, vidite, jedan od problema Hrvatske je što nas vode podobni, a ne vode nas sposobni. Drugim riječima, postoji to opće uvjerenje koje je počelo prije 20 godina da kad se promijeni vlada, onda se mijenja sve od ministra do čistačica. I ja ne bih rekao da je to politički realizam, nego bi trebali malo političkog idealizma i da kažemo toga je dosta. S tim smo pretjerali i to je naprosto smiješno. Evo, ja ću reći na primjeru što mi radimo u Zagrebu. Ja sam član Skupštine holdinga i strogo se borim za to da se sve funkcije u holdingu, bez obzira tko je na vlasti, a ja i nisam, ja sam konstruktivna opozicija, da se sve funkcije u holdingu dobivaju temeljem javnog natječaja. Dakle, vlada na razini vlade ili vlada grada Zagreba želi kompetentne menadžere, ona definira ciljeve i program i zaposli one koji će to najbolje ostvariti. Da li su oni članovi neke stranke ili nisu, to je za mene tada sporedno. Ako su članovi stranke, tim bolje jer će biti i dio politike, ali ako nisu, njihov zadatak je da upravlja efikasno sustavom, a ne da budu politički poslušnici. Da, pa su slučajno svi na tom natječaju bili članovi jedne stranke, ali dobro. Da vas pitam samo praktično jednu stvar. Postanete ministar, slučajno recimo pobjedom pa koalicijom. Koga bi doveli sa sobom u kabinet? Da vidimo. Tajnicu, šefa kabineta, glasnogovornika, vozača, savjetnika. Do kojeg nivoa bi dovodili svoje ljude, recimo? A vidite, to je pitanje koje su mi puno puta u životu postavili. Ja sam uvijek rekao, moj čovjek je najsposobniji za neki posao. Ja se toga striktno držim i takvim sam se ljudima i okružio. Postanete li ministar
kojim slučajem? Koliko bi ljudi doveli da budu vaši najbliži suradnici? Ja bih tražio od svih koji su na pozicijama da ponude svoj mandat na raspolaganje i na javnom natječaju bi probao izabrati najbolje, čak i među ljudima koje možda ne poznamo, ocjenjujem da su najsposobniji obaviti taj posao. Naprosto zato što mislim da je to rak rana hrvatskog društva i da prema toj rak rani ne možemo biti benevolentni, nego moramo to skalpelom rješavati. Lijepo vam je to, ali u praksi to zvuči malo drugačije. Gospodine Kunst, vi ste htjeli replicirati. U svakom slučaju htio sam reći da je meni drago što čujem i od gospodina Jurčića i od gospodina Sriće da trebaju sposobni, a ne podobni doći, ali podsjetit ću da upravo u to vrijeme, a posebno u gradu Zagrebu, probajte napraviti jednu analizu, pa ne samo menadžera, nego pogledajte nadzorne odbore. Sjede vam osobe koje, recimo u plinari, znaju samo plin upaliti, drugo o plinu puno ne znaju. Ili otprilike imate u takvim trgovačkim društvima ljudi koji veze nemaju sa djelatnošću u koju su došli, ali postavljeni su upravo zbog toga što su podobni. Tako da meni je drago i sigurno da se treba zalagati da dođu sposobni, ali situacija nam je drukčija i treba prvo pomest pred svojim vratima. Hvala. Dobro. Ima i na državnoj razini gospodin Kunst svega toga, to sad će sve pravosuđe odraditi, pa mislim da vi kao političari ne bi smjeli ove pravosudne procese komentirati. Onda da ne idemo. Vi ste, samo kratko vas molim i vi gospodin Jurčić idemo dalje. Gospodin Srića, samo kratko. Pa evo, htio sam reći s riječi na djela. Ja sam u HSLS-u 1,5 godine. To koincidira sa odlaskom našeg čovjeka, kako se to reklo, sa čela Croatia osiguranja i sa svih drugih. I mi smo inzistirali da se riješimo svih klijentelista i foteljaša i zato se i zovemo novi HSLS. I ne kanimo se baviti ovim što svi kažu da je nužno, jer mi vjerujemo da je nešto sasvim drugo nužno. Samo kratko, gospodin Jurčić, idemo dalje. Ja bih samo htio reći, mi smo se zapeli u te nadzorne odbore, biramo ljude ko što nešto ne zna, to je sve prepušteno volontarizmu. Država treba imati kontroling instituciju ili agenciju ili zavod koji nadzire sve javne službe i sva poduzeća u kojima vlasništvo. Ona mora to biti profesionalni posao, kao nešto što smo nekad zvali interna revizija, to se danas zove kontroling. Znači, sve što se događa u poduzećima ili ministarstvima ili lokalnoj i ovoj upravi, da se svakodnevno prati što se događa. I to je najbolji nadzor. I to je jedini pravi nadzor. Ovo ostalo je sve volontarizam. Da. Gospodin Ču, ostaćemo kod vas. Ovih dana ste čitali vjerojatno bivši smijenjeni, pritvoreni, pa pušteni, pa opet pritvoreni ljudi koji su bili javnim tvrtkama, imaju se pravo vratiti na svoja radna mjesta i imaju naravno velike plaće. No, mene zanima jedna druga stvar, da ste u mogućnosti vladanja kao vlasnik, to jest vlada, da li bi direktor javnih poduzeća plaćali po sadašnjem modelu, a to je nekih 16.000, 17.000 kuna plaću, ili recimo da budu plaćeni temeljem dobiti tvrtke koju vode? To znam da nije popularno, ali... Da, direktor javnih poduzeća. Direktor javnih, recimo, da li bi po vama direktor HŽ-a treba biti plaćen po dobiti ili da ima fiksnih 16.000 kuna? Direktor javnih poduzeća ne mogu imati plaću iznad ministra, jer zapravo ministar ili vlada je tako koji odlučuje uvjete poslovanja od tih javnih poduzeća. Ili da pojasnim, da li bi im bonusi bili u ugovorima, recimo, stavljeni ako tvrtko vode u plusu, da imaju bonus? Nema to, plus u javnim poduzećima određuje politika koja odredi cijenu, odredi investicije i de facto tako određuje rezultat. Ovo je sve ostalo gluma i igra. To nema veze sa menadžmentom i većina tih ljudi na slobodnom tržištu nikada ne bi postali menadžeri. Oni su de facto državni administratori koji provode državnu politiku gdje država ili politika određuje cijene i troškovi i zaposleni i tako dalje. Samo ima jedna iznimka, tamo gdje država u vlasništvu, a poduzeće konkurira, tu mora biti malo razlika. Recimo ako Croatia osiguranje u državnom vlasništvu, a imate osiguravajuća društva koje su u privatnom vlasništvu, onda tu se mora imati korektivni faktor da... S tim bonusima i tako nešto. Ja. Tu mora ići na rezultat. Ovaj koji prodaje struju je monopolist. Na monopolskim djelatnostima i ovim javnim tu nema šanse, to je čisti administrator. Ok, gospodin Lesar, direktor javnih tvrtki, da li bi ih plaćali kao sada ili bi možda imali neke bonuse ili po dobiti bili plaćani? Nema bonusa, nema menadžerskih ugovora, vlada svojom odlukom mora regulirati ta prava za sve isto, odnosno za svako javno poduzeće svojom odlukom utvrditi prava koja moraju biti ispod ministarska. I po vama izvršni direktor INA-e ima plaću, na primjer, jednog pristojnog ručka u Marčelinu, a treba pregovarati o kupovini nafte. To je vama prihvatljivo? Koliko ja znam, u INA-i Hrvatska o ničemu ne odlučuje, to Mađari odlučuju. Izvršni direktor INA-e je hrvatski kadar, pa... Ali o njegovoj sudbini odlučuju Mađari, a ne hrvatska vlada, nažalost. Ok, ja vas pitam, je li vama prihvatljivo da čovjek koji nabavlja naftu na tržištu,
barata stotinama milijuna dolara, ima plaću 16.000 kuna, što je zapravo jedan tringl nekakvom mađarskom ili drugom naftašu. Da, ako je on od države tamo namješten, onda mu država određuje i primanja i pravila igre. Ali za u INI to nije tako. Ne govorim o cijeni nafte. Malo je krivic, vam primjer. Ja ne govorim, gospodine Jer nafta je tržišni proizvod, to se zna Ja nisam svakodnevno. rekao o cijeni nafte, govorim o nekim drugim parametrima. Gospodine Hrelja. Pa moj odgovor je ne ili, nego i. Dakle, moramo imati model gdje to treba razlikovati. Znači, gdje poslovanje ovisi o čovjeku, ne mora biti tog limita o kojem vi govorite, gdje je poslovanje javnog poduzeća u nekim granicama gdje provodi državnu politiku, onda može imati limit. Ali oprostite, mislim da onaj koji u brodogradilištu stvara dobit, jer je vlasnik država, to je ono što je gospodin Jurčić rekao da je to i ne može imati istu plaću kao i onaj koji stvara ogromne minuse koje poslije plaćaju svi građani. Ali, kažem, nadovezao sam se na ono što je rekao gospodin Jurčić, jer tu moramo nalaziti razliku i nisu sva javna poduzeća ista i nije točno da se ne može nagraditi onaj, da mora imati svi istu plaću. Ok, gospodin Bajs. Dakle, načelno, mi smatramo da ovakav sistem, dakle, je onakav sistem kako i treba biti. Dakle, direktori javnih tvrtki u principu ipak su u monopolističkom položaju, ipak ne bi trebali imati plaću, dakle, kao da su na slobodnom tržištu, i tu se slažem s gospodinom Jurčićem, da postoje dvije vrste tvrtki, jedne koje možda su u državnom vlasništvu, ali ne zastupaju, dakle, na otvorenom tržištu, i tu treba napraviti jednu malu razliku, ali generalno, dakle, plaće direktora u javnom sektoru moraju biti ovakve oblike kakve jesu. Gospodin Striča. Pa poanta našeg javnog sektora tog tipa je da je on prevelik. Mi imamo jako puno javnih poduzeća koja zapravo nema smisla da su javna poduzeća i koja treba na jedan pravedan i pošten način privatizirati. A onda će ovo pitanje biti drugačije. Drugim riječima, svi oni koji su monopolisti, država ima svoje interese, diktira uvjete i odlučuje o plaćama. Svi oni koji su tržišni mora tržište odlučivati. Ali ja ću reći samo jednu rečenicu šireg konteksta. Naime, mi se tu držimo jedne nezdrave demagogije. Mnogi će primijetiti da ja možda i govorim stvari koje se ne sviđaju svima, ali mi smo se odlučili govoriti istinu čak i kad radi protiv našeg političkog interesa. To je da osvajamo mandate, a da nekom lažemo. To ne želimo raditi. Naime, širi kontekst je da smo mi već cijelo desetljeće pa i duže previše smanjili plaće onima koji odgovaraju i stvorili smo negativnu selekciju na ključnim političkim i ostalim pozicijama, što je neka vrsta nezdrave demagogije. Nama trebaju sposobni ljudi koji imaju veliku odgovornost i koji su za nju dobro plaćeni i treba brza promjena kad oni dobro ne rade ono što rade. A onda to ima reperkusije i na javni sektor. Što znači ako ćete biti u poziciji, direktor javnih tvrtki imat će veće plaće ako se HSLS pita? Direktori bi trebali generalno imati veće plaće ako imaju veću odgovornost, ali moraju biti sposobni ostvarivati kvalitetne rezultate. A oni koji neće ostvarivati rezultate morat će biti brzo promijenjeni. Hvala. Pa javna poduzeća su poduzeća od posebnog društvenog interesa i kao prvo ja ih ne bi nikad privatizirao, jedino bi mijenjao menadžment, mijenjao bi ljude koji upravljaju njima i mislim da to bi bio dobar recept. Što se tiče javna poduzeća, dio svog prihoda ostvaruju na tržištu, a dio su nažalost limitirani politikom. I onaj dio koji ostvaruju na tržištu, u svakom slučaju za to bi trebalo direktore, ljude koji vode i nagraditi, jer onda je i njihov interes veći da ostvare veću dobit. A ono što limitira politika, i ona će uvijek limitirati, zato jer sam rekao da su to posebnog društvenog interesa poduzeća, to je onaj dio koji nažalost ne možemo promijeniti. Hvala, bilo je gospodin Lesar, pa Hrelja. Da raščistimo neke stvari. Tema je počela s javnim poduzećima. To je jedno pitanje, a poduzeća u većinskim državnom vlasništvu koje su na tržištu je druga stvar. Dakle, kad govorimo o javnim poduzećima, onda samo vlast određuje pravila igre pa i pravila ponašanja uprave i menadžmenta. Kada se radi u državnim poduzećima u pretežito državnom vlasništvu, gdje ona postavlja svoju upravu i koja je na tržištu, naravno da tad su sasvim drugačija pravila igre i tada tamo mora vrijediti tržišni odnosi. To su dvije različite teme. A što se nadzora i kontrole tiče, to sam propustio priliku kolegi Jurčiću reći, jedini
tijelu u Hrvatskoj koje je kontroliralo i nadziralo javna poduzeća i vršilo kadrovske promjene su bili Bajić i Cvitan. Gospodin Hrelja. Pa ja sam htio replicirati gospodinu Bajsu jer je rekao da je sadašnja situacija dobra. Odluka vlade o limitiranju dakle plaća menadžera je pogrešna jer je u isti koš stavila i javna poduzeća i ona poduzeća u državnom vlasništvu koje rade na tržištu. Jer prema tome zato nije dobra jer je stavila sve u isti koš i u ovom drugom dijelu odgovornost, dakle plaća mora biti vezana sa rezultatima. Ako je minus smjena, ako je plus nagrada. Gospodin Bajs. Ja moram reći naravno da, ja sam rekao svoje mišljenje, a to je da ovakav sistem uz činjenicu tržnog dijela je ono što mi smatramo da je bilo ok. Ako ćemo ići samo na dobitak, kao što gospodin Hrelja govori, onda ćemo imati situaciju da zbilja, primjerice HEP će htjeti i svi direktori imati veliku dobit. Na čiji račun? Samo onih koji plaćaju. To su građani i to je industrija. Oni će prikazati dobit, a onda će povući sebi premije. Ako ćemo samo na taj način razmišljati. Zbog toga i govorimo... Ali su se svi složili da treba raditi razlike između monopolista i primjerice Croatia, što je gospodin Jurčić rekao, između Croatia osiguranja i HEP-a. Naravno da postoji ogromna razlika. Upravo to i govorim. Aha. Da, pa ima... Pardon. Recite, gospodin Jurčić. Pa mislim, morate ući u suštinu svakog poduzeća. Recimo, imamo Poštansku banku koja je izložena tržištu i gdje čovjek ima činovničku plaću, a njegove kolege imaju menadžersku plaću. I koga ćete vi dobiti sa u Poštansku banku, nego tako. Ili recimo, s druge strane imate JANAF, imate Plinacro gdje su uvjeti, kapaciteti određeni, korisnici su određeni, cijene su određene. Ja bi njih plaćao po smanjivanju troškova poslovanja i održavanja. Recimo, tako da generalno tu stav... Razni kriteriji moraju biti. Ja, razni kriteriji, da. A ovo što su poduzeća gdje država ima udjele, a rade tržišne proizvode, to i tako treba čim prije privatizirati ako nije u nekoj strategiji razvoja neke djelatnosti. Ali mislim da se svi slažete da ove strateške stvari se ne trebaju privatizirati, to sam shvatio u ovoj dosadašnjoj kampanji. Pa ne, ja ću vam reći sada za Podravku, recimo za Podravku gdje sam ja sad tamo slučajno, koja radi tipičan tržišni proizvod, nema veze sad što sam tamo radio, ali sam hoću reći to, ako država ima strategiju razvoja prehrambeno-poljoprivredne proizvodnje, tu Podravka može biti jaka poluga. Ako nema takvu strategiju, onda to... Ok. I zadnja replika, gospodin Hrelja, idemo dalje. Ponovno repliciram gospodinu Bajsu. Nisam spominjao dobit. Govorio sam o nagradi menadžeru u kontekstu dobrog rezultata. Taj rezultat nije na štetu građana, da se razumijemo. Dakle, on ne može biti pozitivni rezultat javne tvrtke na temelju dizanja cijene usluga. Dobro, razumijem, morate biti politički korektni, tu su ipak ljudi iz sindikata, pa ne možete još govoriti o dobiti direktora. Ali idemo na kolektivne ugovore. Zadnje 2 godine bilo je puno rasprava o kolektivnim ugovorima u javnim službama ili da kažemo državnoj administraciji. Gospodin Kunst, počet ćemo s vama. Vi ste stranka na vlasti i znamo vaš plan koji je bio, koji je rezultirao i zahtjevom za referendum. Uglavnom, kolektivni ugovori, da li je po vama prihvatljivo ili neprihvatljivo da ih država u trenutku krize ili recesije raskida ili temeljem kada im istekne rok, primjerice 3 godine, da automatizmom one prestanu važiti? Prije svega, ja moram reći da Hrvatska demokratska zajednica nije nikada derogirala ni jedan kolektivni ugovor. To je prije svega, to je vrlo važno zato jer je bilo pojedinih vlada koje su prvo to učinile kad su došle na vlast, jednostavno nisu ispoštivale ono što su dogovorili sa sindikatima. Drugo, sigurno da država neće, a ni ova vlada nikad nije pokušala raskidati kolektivne ugovore, a to znate da su to ugovori za javne službe, za državne službe i da se tu uvijek pronašao neki kompromis i neko rješenje kada je trebalo i uz dogovor sa sindikatima ako se nešto i mijenjalo u tim kolektivnim ugovorima. Znači, nemate primjer ni jedan da je jednostrano ova vlada raskinula bilo koji kolektivni ugovor tamo gdje ona su potpisnik i tako dalje. Tako, to je istina. A što se tiče općenito kolektivnih ugovora, jasno, po meni kolektivni ugovori moraju imati neki rok na koji će oni važiti.
logično da se mijenjaju i uvjeti i u gospodarstvu i u radu i u području zapošljavanja i tako dalje. I onda treba prilagođavati normalno te kolektivne ugovore tim novim uvjetima. Znači, ni u jednom slučaju ja ne znam da je ova Vlada raskinula jedan kolektivni ugovor ili derogirala jedno pravo iz kolektivnog ugovora koji ona supotpisuje. Točno, niste, u pravu ste, ali je vaš bivši šef potpisivao vrlo dobre kolektivne ugovore, ali to je druga priča. No, samo me zanima jedna stvar, da odmah razjasnimo, ima sindikata koji su s državom sklapali ugovore gdje su ugovori kolektivni prestali vrijediti 2005. ili 2006. ako se ne varam, a i dalje se ostvaruju ista prava. Da li je to je potpisano i to je znači pravno valjano, ali da li je po vama to prihvatljivo, da ne kažem moralno, da tako država funkcionira? A to je bio pokušaj upravo izmjene Zakona o radu u tom dijelu, da znači ako se taj rok kada je sklopljen ugovor na neodređeno vrijeme, odnosno kada je sklopljen na određeno vrijeme pa se on produlji i tako dalje, da onda vrijedi u beskonačnost. Na neki način smatram da bi trebalo, kao što to postoji, ja ne vjerujem da i sindikati imaju nešto protiv, da svaki kolektivni ugovor koji dogovaraju i ima rok važenja. Sve ima u ovoj državi rok važenja i valjanosti, mislim da treba imati kolektivni ugovori. Znači, ja shvatio sam da je ovo vama neprihvatljivo. Ovako da od 2005. ugovor ne vrijedi, a dalje se ostvaruju ista prava. Pa možemo jednostavno, je li vama to normalno ili nije normalno da ugovor prestane 2005. a i dalje se ista prava, porezni obveznici plaćaju dalje sve isto? Pa gledajte, zgodno zvuči. I sad tak ja kažem ne, ja osobno to smatram da nije u redu. Iz razloga što se promijenili mnoge okolnosti, mnogi uvjeti. I zbog toga upravo bi trebalo zakonski definirati način da kolektivni ugovori se sklapaju na određeno vrijeme. Znači da ima svoj početak i svoj kraj, a ne može beskrajno trajati. Gospodin Striča, vaše mišljenje o kolektivnim ugovorima, da li treba imati rok trajanja ili beskrajno? Pa svi ugovori imaju rok trajanja jer se svijet mijenja, kao što je već rečeno, i naglasak je na riječi ugovor. Ja mislim da ugovor uvijek mora biti posljedica kvalitetnog pregovaranja i zajedničkog razumijevanja problema i nalaženja zajedničkog interesa. Tu nitko ne smije nikome nametati i ne smije postojati osjećaj da netko nešto radi na nečiji račun. Ja mislim da je upravo naša situacija referendum koji je izveo na ulice 800 i nešto tisuća ljudi, pokazao da je javnost i radnici ove zemlje su osjetili da netko nešto radi na njihov račun i da su zbog toga protestirali jer su shvatili da su ugovori jedno, a praksa je drugo i da naprosto ne mogu imati povjerenja u sustav na način na koji on funkcionira. Gospodin Bajs. Dakle, kolektivni ugovori u principu nadograđuju prava radnika iz zakonskih rješenja. Dakle, oni daju jednu viši standard, jer kolektivni ugovor po prirodi stvari mora biti bolji od zakonskih rješenja i povoljniji za radnike. Svaki ugovor, govorimo o kolektivnom ili bilo kom drugom ugovoru, ima samo dvije mogućnosti. Da bude zaključen na određeno vrijeme ili na neodređeno vrijeme sa jednim otkazom od 6 mjeseci ili godinu dana. To su jedine dvije mogućnosti. Ne postoje nepromjenjivi ugovori za vijeke vjekova. To zna svaki pravnik da je to dakle, jedna od dvije mogućnosti koje se ima. Ono što je bitno ovdje da ustanovimo zapravo jednu praksu koja postoji vani i koja se zapravo čak isprofilirala na način da kolektivni ugovori imaju i sudsku zaštitu, o čemu bi trebalo razmisliti. Dakle, jasno je da promjenom okolnosti se moraju mijenjati kolektivni ugovori. Ako je država u krizi, onda jasno da poslodavci uvijek žele smanjiti prava. Ukoliko je isto tako država u prosperitetu, onda jasno da se kolektivni ugovor mora mijenjati na bolje. To znači kao u Ligi prvaka, svaku godinu dana recimo da se stavi na stol pa se vidi malo je bolje, malo je lošije i revidira. Da li je godina ili dvije. I samo se ne smije desiti jedna stvar. Da kolektivni ugovor istekne, a da ga druga strana, jer sindikati po prirodi stvari uvijek žele sklopiti kolektivni ugovor, kada on daje veća prava. Da ga druga strana kaže ne, mi ne želimo to napraviti. Iz toga postoji u nizu zemalja recimo jedno čak zanimljivo rješenje da sudska praksa da nalog da se mora sklopiti ugovor. Gospodin Hrelja. Pa za razvoj sindikalizma u Hrvatskoj je sigurno povoljnije sklapati ugovore na određeno vrijeme jer to drži u kondiciji sindikata jer su u kontinuiranom pregovaranju. Ali najveći je uspjeh sindikalizma kad potpiše ugovor na neodređeno vrijeme, računajući da će onaj drugi koji potpisuje
zaboraviti pokrenuti određene procedure kojima se takav ugovor može raskinuti, jer svaki se ugovor može raskinuti pod određenim klauzulama, pa tako i kolektivni ugovor sklopljen na neodređeno vrijeme. To što je Vlada propustila neke svoje obaveze kod raskidanja ili kod na neki način prisiljavanja druge strane na pregovore, to je zaista odgovornost Vlade i ona za to plaća cijenu. Dobro, ajde da vi meni konkretno sad kažete. Ugovor 2005. ili 2006. kolektivni države sa sindikatom istekne, da li je po vama to, a i dalje se pravo ostvaruje, da li je to po vama prihvatljivo ili ne? Po meni je prihvatljivo, jer je država se pokazala kao lošiji partner u kolektivnom pregovaranju i plaća tu cijenu. Nije znala posao. Dobro, sutra ćete biti možda u poziciji da budete ministar rada i kako bi vi postupili u toj situaciji? Ja govorim hipotetski da se razumijemo. Ja se nadam da neću, jer pitanje je da li mogu to izdržati. Dobro, ja vas pitam hipotetski. Ali mislim da bih našao rješenje iz te pozicije. Možete mi reći koje, jer to je novac poreznih obveznika. To nije 10 kuna, to su 100 milijuna kuna. Naravno da jesu i zato je odgovornost Vlade da se zna s time nositi. Pa, dajte podijelite, ostaću ovoj sobi samo. Pa ne mogu dok ne vidim cijeli kompletan slučaj i dok ne uđem u to. Ne mogu dijeliti recepte jer to nije moja navika. Dobro, ali ima javnih poduzeća koje praktički u sitne varijacije imaju kolektivne ugovore iz 89. godine na snazi. I dalje se ostvaruju ista prava. 89. kao što znate počeo se rušiti Berlinski zid. Sad smo tu gdje jesmo. Da li je to vama prihvatljivo? Takvo razmišljanje, sutra ćete možda biti u poziciji da budete ministar i da razgovarate s ljudima koji pozivaju se na prava iz 89. Pa taj trošak javnih poduzeća se nije povećao zbog kolektivnih ugovora iz 89. nego zbog 1000 ljudi koji su primljeni po političkoj liniji. Ali kolektivni ugovor i dalje ostaje na snazi, gospodin Hrelja, to je isto... A on nije problem. To vama nije problem? Pa nije to problem. Kolektivni ugovor nikad nije problem. Pa ni to da ne vrijedi, ali se prava ostvaruju. To isto vama nije problem. Prava se moraju ostvarivati po kolektivnom ugovoru, a obaveza je strana koje sklapaju kolektivni ugovor da sagledavaju realnost u kojoj postoji. Ne može postojati neodgovornost i pod svaku cijenu se mora primjenjivati. Dobro. Ako ćete biti sutra u poziciji da budete ministar, kako ćete vi kolektivne ugovore potpisivati? Pa ne mogu ovako unaprijed govoriti, to doista nema smisla obećavati dok se ne vidi konkretna složena situacija. Pa možete barem nešto obećati. U Kukuriku koaliciji uglavnom općenito pričate. Da ćemo razvijati sustav kolektivnog pregovaranja, da ćemo sagledati svu tu problematiku koja je unutra, ali sigurno je da je nepoželjna arbitrarna pozicija države u toj poziciji. Da li će tu biti rokovi trajanja ugovora? Mislim da da, jer kažem, time doprinosimo i sindikalizmu, jer će sindikalisti tad biti u kondiciji, će svake godine ili svake 2 godine pregovarati o kolektivnom ugovoru i kako će štititi stečena prava. Dobro, bili bi dobar ministar, ništa niste konkretno rekli. Gospodine Lesar. Hvala. Klauzula iz Zakona o radu koji spominjete kao veliki problem uvedena je u Zakonu o radu kao najjače zaštitno sredstvo sindikalnog pokreta da drugu stranu prisiljava na sklapanje kolektivnih ugovora. Postoji i drugi model i drugi način kojega tada nitko nije prihvaćao, a to je da se zabrane jednostrani pravilnici u radu i da se sustav kolektivnih ugovora direktno ili indirektno nametne kao jedino tehničko sredstvo reguliranja odnosa rada i kapitala. I sindikalni pokret u Hrvatskoj, država kao poslodavac i udruge poslodavaca mogu odlučiti koja će od ova 2 modela u buduće razvijati. Ali jedan od njih mora postojati. Bez jednog od tih pravila kolektivnih ugovora, posebice u privatnom sektoru, neće biti, u javnom sektoru neće biti, a jednostrani pravilnici o radu koji su hametice pomeli veliki broj prava radnika i ugrozili sindikalno organiziranje posebice kod poslodavaca s malim brojem zaposlenih, nije samo pitanje sindikalnog pokreta, nego stabilnosti društva i društvene pravednosti u cjelini. Gospodine Jurčić. Pa ja mislim da se sve društvene skupine moraju prilagođavati okolnostima bez obzira o kakav ugovor sklopili. Naravno da trebaju svi biti zaštićeni. Ti ugovori kad se sklapali onda su projekcije ekonomskog i svakolikog razvoja bile dobre i onda se tako i sklapaju
prava i toga. A kad dođe do izmijenjene okolnosti, onda zapravo prva točka dogovora ili razgovora treba biti ko će što i koliko doprinijeti da se zaustave negativni trendovi i na koji rok, a nakon toga kako će se dijeliti benefit od tog uloga u zaustavljanju negativnih trendova ili razvoja. Ja ću samo primjer jedan reći iz Njemačke prije 10 ili 15 godina, vrijeme mi brzo ide, kad se njemačka industrija počela izmještati iz Njemačke, onda su razgovarali sa sindikalcima koji su sindikalci prihvatili da dio tereta prihvate na sebe da se ne povećavaju plaće, čak da se i smanje plaće, a da industrija ostane u Njemačkoj. To je bilo puno bitnije nego neka druga plava. Išli su na fleksibilno radno vrijeme. Kad ima posla da rade 10-12 sati, da im se dio tog prekovremenog plati, da dio toga ide u slobodne dane kad nema posla. Tako da postoje tu različiti uvjeti. Inače, ja nisam za anglosaksonski sistem sustav pregovaranja sa radnicama, ja sam više za participaciju radnika i za sudjelovanje radnika. I upravljanje poduzeće i donošenjem, utjecaj na donošenje zakona koji štiti radnička prava, a to je ovaj germanski, da kažem, kontinentalni sustav. Mi smo odavde preskočili u jedan potpuno drugi sustav koji nismo poznavali, koji nismo izrasli, zato što je to bilo ta tendencija neoliberalizma da se sve na tržištu rješava, pa tako i radi. Mi smo sada taoci takve situacije, po meni zaboravljamo biti. Dobro, imam samo gospodin Kunst, gospodinu Hrelji, pa onda vi gospodin Srić. Obzirom da kolega Hrelja toliko zaboravljivost vlade spominje u ovom trenutku, ali ja moram podsjetiti da bez obzira na tu zaboravljivost koja je bila jasna, ali nije ni u jednom trenutku jednostrano vlada ništa učinila ni raskinula što se tiče kolektivnih ugovora. Za razliku, kolega Hrelja, obzirom da se vi sad nalazite u toj kukuriku koaliciji iz koje i kolega Jurčić je u to vrijeme bio, kada su totalno kolektivni ugovori nepoštivani. Derogirani su jednostavno zbog toga, to je koštalo ovu vladu oko 2,5 milijarde kuna kasnije, jer su državni službenici tužili sudu, pa su odvjetnici tužbe lijevo, desno, sve se to nakupilo i to je bio trošak toga što je ta vlada tada nije željela poštivati kolektivna prava koja su ugovorena za radnike. Ova to nije učinila. Možete, da. Gospodin Kunst, vi ste na početku rekli da HDZ nije raskinuo ni jedan ugovor, nije ga ni sklopio HDZ, vlada je sklapala, ne da se razumijemo. Ali gledajte, ja ne branim, nisam ovdje advokat gospodina Jurčića, ali u periodu od 2000. do 2003. moja malenkost je sklopila više od 50 kolektivnih ugovora zajedno sa kolegama iz sindikata u Istri na razini tvrtki. I tada je to bio trend. Ovdje prisutni predsjednici to znaju i pratili su i borilo se za svaku kunu i svake godine se pregovaralo. A dogodilo mi se da sam morao sklopiti ugovor i sa manjim pravima nego što je bio prethodni, iz razloga što je došlo do pogoršanja poslovanja u jednoj tvrtki i to je sasvim normalno. Ali tu je pozvan poslodavac da na vrijeme reagira, ne da zato što je vlasništvo države ili nekoga da isplaćuje do iznemoglosti i onda stjera tvrtku u stečaj. Sve srića. Pa ja ću se ovdje složiti s kolegom Jurčićem. Naime, problem kolektivnih ugovora je radnici često imaju osjećaj da je to jedina brana koja će ih spriječiti, koja će ih spasiti od nekih gluposti koje druga strana želi raditi i zbog toga se toliko na njima inzistira. Da smo mi usvojili, a ja mislim da bi trebali krenuti u preostalom dijelu privatizacije prema tome da imamo što više radničkog dioničarstva, što više participacije nekog skandinavskog modela upravljanja u poduzećima, onda bi se odgovorilo na drugi način na sve te dileme, onda bi bilo više pravednosti. Ja mislim kad ste vi pitali koja je ključna riječ za sklapanje kolektivnih ugovora u buduće, ja mislim da je to riječ pravednost. Da ljudi očekuju da i kapital i rad podjednako snose i dobre i loše strane koje proizlaze iz toga. Pa i odgovornost, jer za mene je ministar koji u zemlji u kojoj je rast gospodarski 0% potpisuje ugovor da će plaća rast 6%, za mene je to za kaznenu odgovornost, jer to je novac poreznih obveznika za koje zna da se nikad neće moći isplatiti. To je primjer političkog oportunizma koji nema opravdanja. Gospodin Kunst. Ja se ne mogu složiti u ovom dijelu sa gospodinom Srićom koji kaže da kolektivni ugovori se sklapaju da bi se neke gluposti pokušale izbjeći. Pa kolektivni ugovori to su stečene vrijednosti u svijetu, u svim demokracijama gdje radnici upravo dogovorom, pregovorom
uspijevaju postići jednu višu razinu prava nego što je ona propisana nekim zakonskim aktima. I u svakom slučaju kolektivni ugovori trebaju i na tome trebaju sindikati inzistirati da je Bože da imamo što više dobrih kolektivnih ugovora u Hrvatskoj. I provedi, gospodin Striča, samo malo, gospodin Bajs, pa onda vi. Pa rekao bih samo, ovdje je izrečeno nekoliko stvari, jedna stvar koja ipak nije točna. Država nije arbitar u kolektivnim ugovorima. Država je strana u postupku između privatnog poslodavca i dakle sindikata, oni sklapaju direktno to. Država je tu da napravi naravno zakonski okvir, to je druga stvar. Kada je poslodavac, onda je strana u postupku i to moramo biti potpuno jasni. Činjenica jeste, da još jednom se podsjetimo, kolektivni ugovor služi tome da radnici imaju prava koje su nad pravima iz zakona. I po prirodi stvari uvijek je u interesu radnika da sklopi takav jedan ugovor. I na nama je samo jedno, da ne dozvolimo, s jedne strane da on bude fiksan, jer on mora pratiti dešavanje na tržištu, a sa druge strane i da omogućimo da sindikati sklope sa poslodavcima takav ugovor ili u njihovom interesu. Zato sam rekao da postoje rješenja koja su čak i vani, da sudstvo ne država ili država ponekad stranka u postupku, ne može država sama sebi biti ovoga, dakle da sudsko rješenje ponekad zamijeni, ja bih rekao, ono što jeste, a to je nevoljkost ponekad poslodavaca da to naprave. Gospodin Striča, samo kratko replika. Samo jedna rečenica, naime kolega Kunst vjerojatno nije slušao, ja sam rekao da je to percepcija radnika da ih jedino kolektivni ugovor štiti od gluposti, nisam rekao da je kolektivni ugovor glupost. Dobro. Idemo sad za kraj ovako neka blic pitanja koja se zadnjih godina stalno provlače kroz javnost. Gospodin Vučić, počet ćemo s vama. Da li je hrvatski radnik skup u ovom trenutku? Da li je hrvatski radnik skup u ovom trenutku? To je jedna od, da kažemo, dogmi koja se postavlja. Ne, hrvatski radnik nije skup, nego je neefikasno hrvatsko gospodarstvo. Taj naš radnik koji ovdje je malo plaćen ili ne može naći posao, kad ode preko granice, onda bude plaćen 3-4 puta više. Znači, tu nije rezultat njegovog skupoći ili njegove efikasnosti, nego neefikasnosti gospodarskog sustava. Dobro, gospodin Lesar. Ne. U zadnjih 8 godina udio bruto društvenog proizvoda koji je išao na trošak rada pao je za 4%. Kupovna moć prosječne plaće i svake godine pada i u usporedbi sa susjednim zemljama najmanje. Ta podvala o preskupom radniku u Hrvatskoj koji radi oni koji zagovaraju neoliberalni kapitalizam opasna je i za strane ulagače i za hrvatski razvoj. Gospodine Hrelja. Hrvatski radnik nije skup, preskup je nerad i sporost državne administracije. Isto tako osnovni problem je u tome što imamo malo rada, malo kreativnosti i malo proizvoda koji se plasiraju na svjetsko tržište, a imamo vrijedne i pametne ljude i nešto u sustavu ne štima. Gospodin Bajs. Dakle, hrvatski radnik sigurno nije pretplaćen. Hrvatski radnik sigurno nije preskup. Njegova plaća nije prevelika. Barem ono koju on prima. Naravno, drugi je problem za poslodavce što ukupan bruto dohotka nas tjera u nekonkurentnost. I to treba potpuno jasno reći. Ja mislim da to ne treba skrivati. Dobro. Dakle, nije stvar u tome da on prima premalu plaću na ruke. On jednostavno ima situaciju, poslodavac, da plaća velike doprinose. I jedan od problema koji postoje tu jeste na koji način dići konkurentnost gospodarstva, da strani poduzetnici dođu ovdje i domaći, da se više investira. Vi znate da smo po tom mjestu po konkurentnosti, nažalost, negdje 125 na svijetu. I to je problem. Ali ne radi plaće radnici. Da, gospodin Striča. Hrvatski radnik nije preskup kad bi se gledalo što on dobiva na ruke, ali je preskup kad se gleda koliko on košta poslodavca, zato što imamo previsoke poreze, one parafiskalne namete i sve ostalo. Drugim riječima, naša produktivnost kad se gleda cjelokupni trošak tog tipa ne opravdava takvu cijenu rada. Inače, radnik ne dobije previše mu uzme država. Dobro, gospodin Kunst. Ja bih govorio o hrvatskom radu. Hrvatski rad je podcijenjen i nažalost treba sačuvati u ovoj državi da hrvatski radnik ne bude jeftina radna snaga koja će služiti pojedincima da bi se bogatili kao što to imamo primjer vidjeti kod drugih i u tom dijelu treba sve poduzeti da cijenimo kao što to Njemci cijene svog radnika, svoj rad, ne dopuštaju bez obzira na jeftinu radnu snagu ne dopuštaju da proizvodi ulaze kako god žele iz drugih država.
a i mi moramo zaštititi našeg radnika. Znači, hrvatski rad je podcijenjen, nažalost, danas. Gospodin Hrelja ima repliku. Pa mislim, ne slažem se sa gospodinom Bajsom jer mislim da čak ni bruto cijena rada nije preskupa. Naime, može se raditi rasterećenje u poreznom sustavu, ali naši doprinosi za mirovinsko i zdravstveno osiguranje su među najnižima u Europi, odnosno sigurno su najniži od starih članica Europske unije. Gospodin Bajs, hoćete li odgovor na repliku ili ne? Rekao sam da bruto cijena nije preskupa. Gospodin Bajs, mislim, budemo dakle realni. Ja sam bio potpuno jasan. Djelatnici i radnici dobivaju plaću koja sigurno nije prevelika. I sigurno nema govora o tome da bi hrvatski radnik bio preskup u odnosu na ono što on prima na ruke. Činjenica jeste, neće se ulaziti u povijest, to je bilo predugačko. Činjenica je da na svjetskom, postoji dakle svjetski ekonomski forum koji potpuno jasno pozicionira sve nas, pa i ovdje. Ja ću reći, moj posao kao ministra turizma bio je jednostavan. Ne samo imati uspješnu sezonu, nego pratiti kako smo mi na toj ljestvici konkurentnosti napredujemo. I dok smo, nažalost, pali za jedno 10-ak mjesta na ukupnoj gospodarskoj konkurentnosti, u turizmu smo napredovali za 4 mjesta. I to je jedna djelatnost koja je napredovala u konkurentnosti. I kad govorimo o tome, nažalost, upravo taj dio je bio takav da je opterećujući. Pitajte i sindikaliste, dakle, pitajte i druge. I to nije krivnja radnika, da budem potpuno jasni. Dobro, gospodine Jurčić. Ja bih rekao da smo politika ima alibi politiku da usmjerava na ovakve djeliće, elemente proizvodnje pa se sad okomila na rad, što je potpuno pogrešno i štetno. Radnik metalac kod nas prima 7-8 eura po satu, ako prima u zapadnoj Europi i za isti rad prima 30 eura za plaću. Ili namještaj koji mi kupujemo iz Italije, koji se apropo radi od hrvatskog drveta, je puno skuplji i ljudi ovdje prihvaćaju tu cijenu za taj namještaj, a tamo radnici imaju bruto, kako god hoćete, 2 puta veću plaću. Ili ovo dijelo koje sad imamo na sebi, šiva se u Hrvatskoj za 100 eura najviše, a mi ga kupujemo isto to dijelo od našeg radnika za 500 eura. Tu je krivnja u sustavu, ne u radniku. I nije razlog, nije velika. Čekajte, vi ste sad obučeni, ovo su strana odjela na vama ili hrvatska odjela? Da to Hrvatsko je sašćeno u Sisi, odlično. ali je po kroju... Vi ste isto, gospodin Lesar, hrvatsko obučeni, je li tako? Sve naravno, hrvatsko. Ovo nije Sisi, ovo je ručni rad. Nadam se da niste vi. Ja sam smišan, dobro, pa tako se dogovori da mu malo napravim promet. Pretpostavljam da i vi isto svi ostali hrvatsku tekstilnu industriju potičete. Mislim, suština nije u nekim pamfletima i tako dalje, nego zapravo je u strukturi proizvoda i društva. Mislim, ja znam da ovo odjelo ima 186 dijelova i da se radi 154 operacije. Dobro. Impresivno. Ali u Njemačkoj dobije 1500 eura plaća, a u Hrvatskoj dobije 300-400 eura za isti rad plaća. Dobro. Ima još jedna dogma koja se... Imali još potrebe za replike ili smo... Pa da završimo zapravo ovo sučeljavanje. Stalno stranci kažu u Hrvatskoj, hrvatski radnik je preplaćen za ono što radi. Pa sada i to raščistimo. Kad smo raščistili da su hrvatski radnici nisu preplaćeni, nego da vidimo vaše mišljenje o tome kad stranci dolaze ovdje i kažu zapravo hrvatski radnici su neproduktivni i oni su i više plaćeni za ono koliko efektivno rade u jednom radnom danu. Vaše mišljenje, gospodin Jurčić. Kolega Strić je to već otvorio. Tu se radi o produktivnosti. Govorim kako percepciji stranaca kad dođu ovdje pa počnu pričati. Ne treba se samo gledati cijena rada, nego i produktivnost. Ali produktivnost ne proizlazi samo iz radnika. Produktivnost iz poslodavca i produktivnost države. Ovo što govori kolega Bajs, to je ono konkurentnost, to je zapravo produktivnost države. Mi nemamo organiziranu državu i uvjete da taj rad ima najveći efekt. Ono što sam rekao malo prije, kad ode u Austriju i Njemačku ima puno veći efekt jer mu sustav omogućuje da se taj efekt pokaže. Što znači da hrvatski radnik radi koliko mu se da? Ma ne, koliko mu se omogući. Zapravo tu se radi o kakav ćete proizvod raditi. Ako radite jeftin proizvod ne možete imati veliku plaću. Ako radite složeni proizvod možete više dobiti. Ako radite jednostavne metalne obrade, savijanje, bušenje i tako dalje, to je zapravo cijena na kosti. Ako radite stroj, onda već imate tu dodanu vrijednost koja pripada isto tako radniku. I onda može biti veća plaća. To isto ako radite... Dobro.
Ali da bi se radio složeniji stvar, ne ovisi o jednom poduzeću, ne ovisi o jednom radniku, to ovisi o sustavu. Ako radite jedan složeni proizvod, onda su tu više djelatnosti uključene u taj proizvod i ako vam fale one 3, 4, 5 ostale djelatnosti koje ugrađujete u stroj, u taj mehanizam proizvod, vi ne možete napraviti taj proizvod. Onda zovete stranca da vam to radi, onda on donese sve ostale dijelove, a vaš rad, onda ste prisiljeni da prihvatite bilo kakvu cijenu i onda ne možete dobiti tu cijenu, zato što istočniji od nas, isti taj posao ljudi rade za duplo manju plaću. I to je zapravo konkurencija koja će nas pritiskati. Pitam vas zapravo na kraju ovo pitanje, često zadnjih tjedana i mjeseci slušam to od stranaca, pa stječem dojam kao da je Hrvatska divlji zapad. Ja ne mislim da smo divlji zapad i ne mislim, ali te njihova dogma da su hrvatski radnici preplaćeni za ono što rade. Inače, stranci dolaze samo kupovati po nazivom investicija našu imovinu. Zapravo ovo ostalo je sve samo pokriće. Ništa voda. Gospodine Lesar, zanima me da li hrvatski radnik zapravo i dobro prima plaću za ono što efektivno radi, kako to stranci tvrde? 3 analize i izvještaja nezavisnih institucija o zamjerkama Hrvatskoj po redoslijedu. Sporost birokracije, nesigurnost poreznog sustava, dakle česta izmjenjivost poreznog sustava, korupcija, nedostupnost kapitalu i visoka cijena kapitala je bila na 4. mjestu i pitanje rada i cijene rada tek na 5. mjestu. Fantastično je, zabrinjavajuće to da svi odmah krećemo rješavati problem s 5. pozicije od 5. problema, a ona 4 prva koja su sami investitori naglasili kao najbitnija, nitko niti javno da otvori. Ja bih krenuo to ne prve, druge, treće, četvrte, pa onda ćemo vidjeti što sa 5. Dobro, gospodin Hrelja. Pa gledajte, ako jedan investitor dolazi ovdje isključivo da će zbog jeftine radne snage plasirati svoj nekvalitetni proizvod na tržište, onda mu je sve preskupo. Imamo ipak i drugčijih primjera u Hrvatskoj gdje se i na lom poslovima teško, ali zaradi pristojna plaća. Neki dan smo bili ovdje u jednoj tvornici, ali naravno onda se radi za tvrtku koja ima svoj brend, koja ima svoje tržište, koja ima dobru cijenu proizvoda. Mi definitivno ne možemo konkurirati u tom dijelu ni Indiji, ni Bugarskoj, ni Kini. Jednostavno, mi imamo drugčiji mentalni sklop i mi tražimo poslove više stručne, više kreativne i to je ono što bi trebala biti naša budućnost. Ako će neko ovdje dolaziti da radimo za šaku riže, to jednostavno ne ide, već smo se puno puta na to opekli. I sad treba vidjeti ko nam je od tih stranih investitora, odnosno poduzetnika došao. Da li je onaj koji će isključivo zaraditi na niskoj cijeni rada ili onaj koji ima dobar proizvod na tržištu sa dobrom cijenom i koji hoće zadržati kvalitetu. Ovaj drugi je po meni jako dobro došao. Gospodine Bajs. Ako je gdje bio investicijski ciklus u hrvatsko gospodarstvo, bio je u turizmu. U zadnje 4 godine je uloženo preko 3 milijarde i 300 milijuna eura samo u hotelski sektor. To je zapravo utrostručilo broj hotela sa 5 zvjezdica, pa utrostručilo kapacitete u 4 zvjezdice i tako dalje. Ali mi govorimo zapravo o investitorima koji nisu nikad u turizmu postavili pitanje kvalitete radne snage. I nisu rekli da neće graditi zato što nemaju radnu snagu ili da ona nije adekvatna. I pri tome ne mislim samo, kao što ponekad ljudi zbilja bez ikakvog razloga kažu konobari i kuhari, to su vrijedna zanimanja, nego govorimo i upravama koje su često upravo hrvatske uprave. Ko misli da je lako konkurirati na svjetskom tržištu, taj se vara. Prema tome, ne, nije točno, mi imamo radnu snagu, ona je kvalitetna i ona može pružiti odgovarajući, ja bih rekao, kvalitet za ono što ih se plaća. I to nikad nije bila zapreka u ovom dijelu. Osim toga, rečeno je ovdje, puno naših tvornica radi na svjetskom tržištu i da nisu konkurentne, ne bi mogle niti nastupati. To je tako jasno. Spencer Riča. Pa naš problem kad nas netko vidi da premalo radimo proizlazi iz jednog kulta nerada koji je sustavan. To ne znači da oni koji rade ne rade dobro i dovoljno, nego kod nas premalo ljudi radi. Recimo u Hrvatskoj od radno sposobnih radi 52-54% i zato imamo 1,25 zaposlenih na jednog umirovljenika i zato imamo užasno velike troškove, užasno nisku produktivnost jer naprosto previše ljudi ne radi. Mi imamo 69 000 umirovljenika koji su ispod 49 godina koji
idu u 12 sati na mali nogomet, u 14 u teretanu, a za njih netko drugi itekako teško radi. Tako da se stvara percepcija koju i mi sami širimo, da u Hrvatskoj danas nije popularno raditi, nego je popularno živjeti od neke vrste rente, od penzije, od neke privilegije i mi smo jedna od rijetkih zemalja. Vidite, u zapadnoj Europi 80% radno sposobnog stanovništva radi. Kod nas radi 53-4%. I to je naš glavni problem. Naprosto, mnogi su dobili priliku da ne rade, a onda oni koji rade moraju raditi za njih. Dakle, mi imamo neku vrstu parazitizma. Gospodin Kunst. Kada ste pitali oko stranaca i naše jeftine radne snage, nažalost, mnogi stranci imaju percepciju da u Hrvatskoj mora biti jeftina radna snaga, jer nas doživljavaju na način kao neke druge gdje bi trebalo da oni kroz jeftin rad ostvare što veću dobit. I tu je jedan problem, bez obzira i na ove probleme administrativne koji se rješavaju, jasno, ali mislim da je tu osnovni problem. Mislim da sindikati najbolje znadu i predsjednici sindikata da imate ovdje poduzetnika stranaca koji svoje radnike u svojoj zemlji itekako bolje plaćaju, poštuju kolektivne ugovore, a ovdje nas doživljavaju maltene, ajde, recimo tako. Tako da, nažalost, posebno u trgovini kad bi pogledali, tako da je tu jedan veliki problem. Mi imamo kvalitetnog radnika, dobrog radnika i prije svega ja bih uvijek stavio radnika na prvo mjesto, jer bez njega nema ništa. Bez njega vi možete imati sredstva rada ne znam kakva, tehnologiju ne znam kakvu, administraciju ne znam kakvu, ali bez dobrog radnika opet neće biti ništa. Zbog toga ti stranci koji dolaze pošteno ovdje i pod uvjetima kako cijene svog radnika u svojoj državi, oni mogu prosperirati u ovoj državi. Ali ovi koji misle na brzinu nešto zaraditi, bolje da i ne dođu. Koji misle da smo divlji zapad. Ma, Gospodine Jurčić. Ma ja bih vrlo jednostavan primjer rekao da zapravo cijena rada ne određuje strane investicije. Najveće strane investicije su između Europe i Amerike gdje je rad najskuplji. 80% stranih investicija se kreće između te dvije zemlje, a ovo ostalo negdje 15% ide prema Kini i Indiji, a mi ostali smo samo na periferiji. Ali glavne investicije idu tamo gdje se stvara velika dodana vrijednost. U Europi i Americi radnik da stvara, proizvodni radnik, stvara dodanu vrijednost recimo negdje oko 100.000 eura godišnje. I tamo se isplati dati za radniku i 30, 40, 50.000 eura godišnje da radnik košta, jer će mu još ostati po radniku 50.000 eura. U Hrvatskoj rad košta 15.000 eura, ali dodana vrijednost 20.000 eura, ako gledate makroekonomski. Tako da igra sa radom zapravo apsolutno je potpuno u krivom smjeru. Ne postoje uvjeti ovdje, oni drugi elementi za stvaranje veće dodane vrijednosti od ove 100.000 eura. Neće biti replika, ali samo dopuna kolegi Bajsu i gospodinu Bajsu. Hoteli, izgradnja hotela... Ministru, a dobro, možda se dogovorimo nešto. Možete biti kolega u nekoj novoj vladi, ali za sad je još uvijek ministar. Ja ću samo u strukturi proizvoda kad se radi. Gledajte, gradnja hotela zapravo je turizam, nije turizam. Ljudi dolaze zbog nečega drugog. Ako gradimo hotele, računamo samo da će turistički proizvod biti sunce i more. Onda će imati samo 2 mjeseca turizma, jer toliko ove godine je bilo malo duže. Međutim, gdje je estradni, gdje je zdravstveni, gdje je sportski, gdje je edukacijski, gdje su svi ovi turizmi? To da bi ti turizmi se razvili, da bi ljudi dolaze svaki mjesec cijele godine u turizam, kao što dolaze u London, Pariz, ovdje, onda to nije hotel, nego to je razvijanje svih ovih drugih djelatnosti u Hrvatskoj koji će dio toga uklopiti u turistički proizvod, a to je onda složena struktura proizvoda gdje možete zaraditi umjesto 7 milijardi ili 6 milijardi, 15 milijardi. Ali to nije direktan turistički proizvod. To su proizvodi ostali svih djelatnosti, pa čak i vinski turizam, i kmečki turizam, i ribolovski turizam, i lovački turizam. Onda bi ministar Bajs bio glavni tajnik UN-a, vjerojatno. Da, ali hoću reći kako se gospodarska struktura slaže sa nekim ciljem. Ako imate takvu strukturu, imate puno veću dodanu vrijednost i možete Gospodin Bajs, odgovor na repliku i samo zadnje pitanje. Neću se pričati o turizmu, mislim, notorna činjenica da Hrvatska, gledajući podatke, zarađuje recimo 3 puta više po turistu od Francuske, što je malo poznata činjenica. Da zarađujemo po stanovniku jednako kao Austrija i 2 puta više od Španjolske. Mi više od Francuza zarađujemo. O turistu. Ne mogu vjerovati. Čekajte, dajte, nemojte se, samo ministre, da li to znači da jedan turist u Hrvatskoj ostavi više? Mora reagirati ovdje vis-a-vis struke. Ali neću samo malo. Gospodin Bajs, pojasnite nam to. Pa imate statistike Svjetske turističke organizacije o prihodima, turistima i broju stanovnika.
To je jednostavno matematička operacija. Ne, moram reagirati vis-a-vis struke što je skup. Gospodine Jurčić, samo malo, ja vas molim, ja moderiram. Gospodin Bajs, dajte nam pojasniti ovo da u Hrvatskoj više od Francuza zarađujemo od turizma. Apsolutno, ne u apsolutnim brojkama, nego po turistu. Po turistu. I po stanovniku Hrvatske. To su po te dve kriterije, to je nesporno. I pogledajte si statistiku NVTO-a, tamo jasno sve piše. Jednako ne mislite da su nam Francuzi htjeli pomoći smanjivajući svoje prihode. Mi zarađujemo praktički... Dobro, gospodin Jurčić, pa gospodin Turistički prihod, turistička osnovna obračunska jedinica je dan. Koliko se troši i prihoduje po danu. Tu smo onda puno lošiji od Francuza, pa čak i od Grka. Dobro, mi noćenja. Turista čini trošak dnevno i čini prihod dnevno. Samo što u zapadnoj Europi vam ima puno turista koji čine vikend. Znači oni potroše za 3 dana koliko kod nas za 90 dana. Jer se zapravo vi ne možete u Njemačkoj naći petak, subotu hotel. Kroz tjedan možete po malim mjestima. Ja ću samo reći ovo. Dakle, postoji statistika koju ne radim ja. Niti hrvatska vlada, niti Ministarstvo turizma. Radi ga Svjetska turistička organizacija po istim parametrima za sve zemlje. I tamo sve jasno piše. Ovo što sam rekao imate na internetu, pogledajte. I to nije sporno. Ali ja se slažem sa vama. Naravno da treba razvijati razne vidove turizma, da treba razvijati nove tržišta, da ćemo ove godine by the way produžiti sezonu, pogledajte si rezultate pred i po sezone, ali neću sad u turizmu jer ovo nije tema od turizma. Možemo sad završiti, samo me za kraj zanima, završit ćemo s kim smo počeli, s vama gospodine Kunst, u slučaju pobjede vaše stranke na sljedećim izborima, gdje se vidite u vladi? Pa ja se ne vidim u vladi, ja se vidim u tom slučaju u Hrvatskom saboru. Nemate rezom neko ministarstvo da vas onako, kako se kaže, politički rajca da bi nešto htjeli raditi? Pa mogu vam reći da me baš oko vlade ništa ne rajca. Gospodine Srića, di bi se vi htjeli vidjeti u vladi u slučaju da vaša stranka u koaliciji s nekim bude na vlasti? Konkretno mi recite. Ja sam ste ministar znanosti, pa sad... Bio sam svojedobno član vlade, tu ambiciju sad nemam i mislim da je moja osobna ambicija dovesti mlade pametne ljude da oni obavljaju posao, a mi smo tu da im otvaramo vrata. Dobro, bavite se politikom, ne humanitarnim radom. Zanima me u slučaju pobjede i vaša stranka da uđe u vlast, na kojem mjestu bi se vidjeli, smatrate da bi mogli najviše dati za vašu političku opciju? Pa ja se vidim kao saborskog zastupnika koji će biti neka vrsta štuke među somovima i šaranima i pokušati se boriti za one ideale o kojima smo ovdje govorili. Šta je onda Šeks ako ste vi som? Dobro. Ne, ja sam rekao da sam ja štuk. Dobro. Gospodine Bajs, u slučaju da HSS opet bude u mogućnosti obnašanja vlasti, gdje mislite da bi bili najbolji, gdje se vidite kao na najboljem mjestu? Dakle, ja jesam u vladi još uvijek tehnički, ali tako? Slažem se. Dakle, što se mene tiče, prvo da pričekamo mi građane šta će reći svoje, pa ćemo mi lako onda o drugim stvarima. Dobro, ali vi osobno što mislite da bi bili korisni i kvalitetniji u Saboru ili u vladi, recimo opet kao ministar turizma? Pa zašto ne, ali kao što sam rekao, ajmo malo pričekati pa ćemo vidjeti šta ljudi kažu. Gospodin Hrelja, vama gotovo da ste pred pobjedom pa svim anketama, ali me zanima da bi vi htjeli biti u vladi, kao ministar rada ili saborski zastupnik? Pa ja se ne vidim u vladi iz jednog osnovnog razloga, jer imam jedan osjećaj odgovornosti i mislim da u vladi treba biti potpuno fizički i zdravstveno spremni ljudi. Ja tu imam jedan svoj hendikep, ne mora to biti za širu javnost i mislim da ne bih mogao izdržati taj tempo, ali ću zato, vidim svoje mjesto u Saboru, ali ću zato dati sve moje iskustva što sam stekao i sva moja znanja i o mirovinskom sustavu i u svijetu rada budućoj vladi na raspolaganje. Znači, ko saborski zastupnik. Da. Gospodine Lesar. Osobno nemam ambicije u izvršnoj vlasti, iako bi stranka imala kandidate za to, međutim kad me već tjerate ili kad bi me već neko tjerao, jedan resor bi strašno volio voditi. Da čujem. Žandarmeriju, policiju. Ali nismo u Francuskoj, pa bi mogli biti ministar unutarnjih poslova onda. Napravili bi ju bez brige. Ne, gospodin Lesar, nećemo raditi revolucije. Znači, da, rekao sam vam, ministar policije, da. Odlično. A vi, gospodine Učić, bili ste ministar, sad ste saborski zastupnik, ako vaša opcija bude u mogućnosti koliranja, gdje sebe vidite? Ko potpredsjednika za gospodarstvo, ministra, što? A šta mislite ko bi mogao biti iznad mene? Pa iznad vas može biti predsjednik vlade za početak. Pa jedino predsjednik vlade je ako Lesar bude ministar policije. Pa gledajte ozbiljno sada
Ko može voditi ovu državu? Ovo nije samo izbor za parlament, ovo je izbor onih koji će voditi državu. I sad, kad razmislite, koga bi ja mogao služiti? Samo svoju ideju, svoj program. Gledajte, samo 2 osobe će biti u mogućnosti voditi Banske dvore, to vi dobro znate. A to nije sigurno. Zašto unaprijed vi kažete 2 osobe? Vi mislite uistinu da će nakon 4. prosinca neko između Jadranke Kosor i Zorana Milanovića kao 3. osoba biti u mogućnosti da bude... Čuda se uvijek događaju. Zašto to sprečavati? Dobro, u redu. U tom čudu vi mislite da bi mogli biti i predsjednik vlade? Pa zašto ne? Ako gledate karakteristike, CV, kompetencije, iskustvo, kome bi se ova država u bolje ruke dala? Nego vama. Što su ovi drugi radili i napravili da mi sad gledamo njih kao a priori da oni mogu voditi državu, a nisu vodili nijedan mali bife, recimo ili kiosk. I sad bi vodili državu. Malo prije smo govorili o javnim poduzećima da trebaju doći kompetentni ljudi, obučeni sa iskustvom i tu zatežemo, a sad državu dajemo u ruke ljudima a priori koji što su napravili u životu, koje kompetencije i iskustvo. Kod nas ne postoji taj mehanizam dolaska izbora da neko može obnašati takvu dužnost. Dobro, baš ste skromni. Znate na što me podsjećate? Zadnju večer Nixona u Bijeloj kući kada je predavao vlast, onda je gledao pijan, naravno napio se viski, ali mora otići, i gledao je Kennedyvu sliku i kaže kad gledam tebe vidim ono što Amerikanci vide, ono što žele biti, kad vide mene vide ono što jesu. Pa ste tako, vi ste vrlo skromni zapravo. Pa pogledajte i povijest, ima jedan vic, gdje ja sad pričao ko je sve bio na ovim terenima predsjednik, recimo tako dalje. Ali mislim, ja sam na početku rekao da zapravo treba otvoriti proces promjena. Nema radikalnih promjena, mora se... Znači, Ljubo Jurčić mogući predsjednik vlade. Zašto ne? Svi smo mi tu kandidati za to. Vi ste htjeli isto biti predsjednik vlade? Da, htio sam reći, pa ni gospodin Obama nije makroekonomist, a mislim da dobro vodi Sjedinjene Američke Države. Prema tome, a gospodin Jurčić je već bio u prilici dokazati se, pa... Dobro. A što se tiče Hrelje, tu smo se mi borili, on zna kakav se ja, tada se ja pobjedio. Bio je dobar, ali ne dovoljno. Da, najbolji u to vrijeme i današnje vrijeme. Dobro, ja mislim da smo zapravo čuli sve vaše želje, afinitete. Biće tu i budući predsjednika vlade, ministara policije, ministara turizma, saborskih zastupnika, somova, kako ste rekli? Štuka. To ćete morati sa Šeksom riješiti, šta će on biti u toj cijeloj... Hvala vam puno, hvala vama, nadam se da ste nešto čuli korisno kako ove glavne političke opcije zastupaju neka pitanja koja se tiču radnog zakonodavstva i neke stvari koje će biti na stolu nakon 4. prosinca. Hvala još jednom na ovom sučeljavanju.